Pozdrav Crypto Lovers i welcome to the channel. Posebno pozdrav mojim dragim članima kanala. Velika pusa. Pozdrav svima, nadam se da ste ok nakon ponovnog skoka Bitcoina. Evo ga ponovno blizu 63k. Moram napomenuti da je Fear and Grind Index dosta nizak pa budite oprezni i svakako pripremite short pozicije. Mogli bi ponovno udariti, a onda vi profitirati na padu. Evo nas na jednom mjesečnom čartu Bitcoin chartu na CoinMarketCapu. market capu možete ovdje vidjeti da je dogurao do 66k no međutim nakon napada za kojeg svi znate desio se strnog pad i trenutna lagana korekcija na 62, 265 ajde recimo 62 i 500. Svakako budite oprezni, prije sam spomenuo, pripremite short ordere, ovdje bi moglo biti svega, a ako dođe do onog najgoreg, makar će se uzeti neki profit na padu Bitcoina i ostalih kriptovaluta. Prošli video serijala Zreo za penziju je donio nova pitanja. Oni koji su propustili video, evo link za video gore desno pa pogledajte. Obzirom da ne streamam uživo, u današnjem videu ću vam odgovoriti na vaša pitanja i komentirati komentare. Sigurno će materijal koristiti drugim kriptolaversima koji prate ovaj kanal. Idem odmah na prvo pitanje. Evo ga Elon pita, haj kako da kupim MimBet tokene, može neki video. Obzirom da sam već snimio video o MimBet projektu, sad ću ti pustiti snimku da vidiš kako jednostavno kupiti MimBet. Tokene je moguće kupiti preko Binance Smart Chain, lanca blockchaina, također preko Ethereum lanca. Ja ću sad spojiti svoj novčanik, znači idete, ukoliko želite kupiti, idete na Buy Now. Povežete novčanik, ja gotovo u svim priselovima koristim moj Metamask, a za Solanu koristim više Phantom. Ukoliko se želite prebaciti na drugi chain, ovdje birate, možete također kupiti preko Polygon mreže, Buy with BNB, ukoliko želite kupiti preko Binance mreže, povežete nam Evo ga, u ovom slučaju bih za 20 dolara dobio 790 MIM tokena. Ja u pre projekte ovakve i slične ulazim od 10 pa do 50 dolara, ponekad i 100, ovisno o projektu. Nekako sam mišljen da bi ovaj projekt na listanju mogao vrijediti više od ove cijene koja je sada u pretprodaji a to je 0.0253 dolara. Idem sad obaviti kupnju, buy now. Kupnja je uspješno obavljena. Idem pogledati stanje, evo ovdje mi je stanje, 790 min bet tokena. Kozorog pita, šule, dobio sam na novčanik VESOL, vreb SOL. Da li znaš kako prebaciti to u SOL? Da imam čistu solanu. Možeš ići na Jupiter. Potrebno je povezati novčanik. U ovom slučaju ću ja povezati Phantom. Novčanik je povezan na Jupiter platformu. Ono što je potrebno napraviti, ideš ovdje na ovaj kotačić. Ideš na Use raped Sol. Znači klikneš ovo, Save Settings. Pokazat će ti se ovaj ovdje okvir. Znači ja na ovom novčaniku, na Phantomu imam 1.4 solane. I 0 Wraped Solane. Ideš na Manage. I ovo ti je vrlo jednostavno, znači odabereš Solanu, ovdje će naplatiti neku sitnu provizijicu, ideš na Rape Sol, potvrdi se transakcija, evo ga, sad je stanje 1.3969 raped Solana. Da bi ovo prebacio kao što imaš ti u Solanu, potrebno je isto to napraviti, znači ideš opet na Manage, odabereš vis Sol i ovdje odmotaš With Sol to Sol potvrdiš transakciju. Evo ga, znači prebacio si Rape Solanu u običnu Solanu. Vrlo jednostavno, nadam se da će ovo koristiti i drugima. El Paho. Ako planiram izaći iz kripta i kupiti zlato za te novce, da li to mogu napraviti na Bitpandi i da li ima neka bolja platforma za kupiti zlato? Evo, ne znam za bolju platformu, ja sam kupovao zlato, imam nešto sitno gramaže zlata na Bitpandi, možeš svakako, sad ću ti pokazati i kako. Evo nalazi se na Bitpandi, usput samo da spomenem, ovo je Spotlight, novi projekti koji se lansiraju na Bitpandi, svi oni koji imaju bez tokene, koji hodaju bez tokene, čak počevši od 10 komada, mogu se udjelovati u ovim airdropovima. Ovdje će podijeliti ukupno 36 tokene za 1 dan i 9 sati, New Assets Class Token. Znači samo je dovoljno je kliknuti na subscribe i ako imate bez tokena na i dobiti ćete airdrop. Ok, za zlato idemo na trade, ideš na swap. Ukoliko želiš promijeniti Bitcoin, ja trenutno imam ovdje 0.252 Bitcoina na pandi. koje namjeravam zamijeniti za zlato. Znači ideš ovdje tu, za što želiš zamijeniti. Ovdje ti je čitava šuma dionica, kripta, zlata, srebra i tako dalje. Evo ti na prvom mjestu ti je gold. U slučaju da želim zamijeniti kompletan Iznos ovog mog Bitcoina, idem na max. Za 0.25248960 Bitcoina dobio bih 184.1237 grama zlata. Ideš na swap now i kompletan Bitcoin ili već koju kriptovalutu želiš ti je prebačen u zlato. Stavio sam ti dolje sigurno link na Bitpandu, ako želiš pogledaj, odlična stvar. Mateo je dao jedan osvrt na prošli video. Mogu ja napraviti, na primjer, portfolio i staviti unutra 10 bilijuna tokena. Nemaš dokaze ni za što gdje ti je pravi wallet, a na taj na PC možeš staviti šta god hoćeš. Evo Mateo, nemam se potrebu u tebi dokazivati. Oni koji prate kanal i koji su moji članovi znaju istinu. Pokazati ću ti skoro jednu trećinu portfolija zreo za Penziju. A gledaj video do kraja, spomenuti ću i neke druge tokene koje imam u portfoliju. A spominjao sam ih u serijalu zreo za Pemziju. Evo ga ovdje, pokazat ću ti na primjer stanje računa na Gate.io. Možeš vidjeti ovdje 22.000 dolara stanje računa možeš ovdje vidjeti Turbo koji se nalazi u portfoliju Zreo za penziju Kaspu, možeš vidjeti i zadnji token Pixvaj kojeg sam kupio 11.018, usporedi, sa, usporedi sa videom Zreo za penziju, možeš ovdje vidjeti Pepe i na Mims World koji sam isto tako spominjao u videima, Pepe i na Mims sam, spominjao u serijalu Bez motike kojeg sam prodao, tako da evo, ovo ti jedan mali dokaz ukoliko želiš da se baš tebi dokažem kažem, majstor pita, a kako kupirati tvoj portfolio? Pa nema nekog pravila, mene je samo interesiralo da li je netko od početka kupovao sve ili neke kriptovalute koje se nalaze u ovom portfoliju zreo za penziju. Kaže, brat, isto, au brate, svaka ti čast ozbiljna lista, sa ovim 25 možeš ceo starački tom da kupiš. Da, buraz, nadam se da će biti tako, samo se sa nadam da kad do toga dođe ja neću biti korisnik staračkog doma. Kaže, Robert Turin pita, da li je daj smrtav? Odmah na lansiranju kitovi su se ispraznili, nažalost cijena je dosta pala, ali token nije mrtav. Obzirom da se ovdje radi o vrlo popularnoj GameFi platformi, ja osobno neću prodavati DICE po ovoj cijeni. Tomo, što misliš o ovaj? VET? Imam ga cirka 60 soma komada, hoće li to kamo gore i koliko? Evo Buraz, ja i dalje mislim da je ideja ovog projekta fenomenalna i na veliko korisna. Ja ih imam nešto manje od tebe oko 40-50 soma komada, na Binance mi leži 40.000, evo ga ovdje 40.097 što ukupno vrijedi 824.81, podlan ga i neću ga prodavati. I dalje čekam eksplozivan rast za koji nisam siguran da ću ga dočekati. Uglavnom samo hodl i dalje. Martini pita imaš li još čapis? Evo, buraz, nemam ga više, Znam da sam ga preporučio članovima kanala, napravio je boom na početku, prodao ga, uzeo profit i zaboravio na njega, bar za sad. By the way, odličan projekt, ukoliko imaš te tokene, nemoj ih nikako prodavati, čuvaj. Evo i za kraj videa jedan potencijalno opasan komentar kojeg ćete vidjeti ispod dosta YouTube videa o kriptovalutama. Komentar izgleda ovako na engleskom ovaj majstor kaže da ima safe pal novčanik i da ima USD tija na njemu i dalje navodi tajnu frazu novčanika i kao ne zna kako da prebaci USD Tether na Binance. Netko će legnuti na foru na trik i ubacit će tajnu frazu i gled tamo se stvarno nalaze USD teteri ali nema Ether zaplatiti platiti fi prilikom isplate. Vi to jest žrtva će poslati Ether za fi koji će on momentalno skinuti za sebe i tako malo pa malo majstor sakuplja Ethere za sebe, a žrtve ostaju bez tog dijela kojeg će poslati za eventualnu proviziju od 5 pa do 10 pa do 20 dolara. Stoga pripazite na ovaj komentar i nemojte leći na no forum. To bi bilo sve u ovom how to ili FAQ videu. Svakako postavljajte još pitanja, ovo mi je gušt raditi i ukoliko znam ću vam odgovoriti u sljedećem videu na vaše pitanja. Samo zeleno i uživajte. Pozdrav!